S takvom praksom nastavili su i carevi iz dinastije Otona tijekom 10. stoljeća. Znate i sami da su Otoni u samoj Njemačkoj oslonac u borbi protiv velikaša pokušavali naći u lokalnim mjesnim biskupima. S takvom praksom su nastavili i u Italiji, gdje su posebnim povlasticama prepuštali biskupima te spomenute prerogative javne vlasti. Obzirom da biskupi su po samoj svojoj prirodi bili duhovni poglavari, oni su vršenje te svjetovne vlasti prepustili lokalnoj aristokraciji iz koje su na kraju krajeva i sami potekli. Stoga se upravo u biskupskoj kuriji, koja se u izvorima naziva najčešće konsilijum, počinje stvarati ta administrativna okosnica gradova gdje su ovoj lokalnoj aristokraciji bile prepuštene i te vodeće administrativne funkcije u gradu, među njima i vrijedi istaknuti kao najznačajnije one advokata koji su brinuli i čuvali, branili prava crkve, gonfalonijera koji su bili vojni zapovjednici, primicerija koji su bili svojevrsni ravnatelji biskupske kancelarije i tako dalje. Neke od tih gradskih obitelji su uspjeli funkcije koje su vršili zadržati u svojim rukama kao nasljedne, što se očitovalo kasnije u njihovim prezimenima, pa su tako upravo njihova prezimena svjedoče o funkciji koju su tijekom vremena obnašali. Tako nalazimo u Milanu one poznate Viscontije, dok u Vercelliju nalazimo Avokatije. Što se tiče biskupske kurije, samo bih spomenuo da se ona sastajala periodički, da je njena glavna uloga bila u tome da pomogne biskupu donijeti odluku u onim pitanjima za koje je trebao jedan širi konsenzus i koji je osim toga bio zadužen za to da rješava međusobne sporove između tih vodećih gradskih obitelji koje su davale te članove biskupske kurije. Vrlo rano, već tijekom 9. stoljeća, između pojedinaca i između grupa unutar raznih grupa unutar grada doći će do započeće onaj proces unutarnjih borbi koji će u talijanskim komunama biti jedan dinamičan proces koji će trajati tijekom cijelog njihovog postojanja, koji je bio na kraju krajeva i motor tih promjena. Sukob između pojedinaca je bio naravno prvenstveno vezan u sukobu između onih najviših slojeva vlasti u gradu, gdje su svatko od svjetovnih ili crkvenih velikaša pokušao se domoći ili što više zemlje ili stvoriti vlastite gospoštije. A što se tiče sukoba između grupa, najveći konflikt je bio u biti između onih grupa koje možemo nazvati gradskog stanovništva, običnog, koje se htjelo osloboditi određenih poreza u odnosu na vladajuće strukture. Primjer, jedan od najstarijih primjera takvog sukoba je onaj iz Kremone iz 851. godine, kada su građani grada Kremone odbili plaćati gradskom biskupu prihode porez na promet riječnom lukom koji je carskom diplomom bio dodijeljen kremonskom biskupu. Proces spor koji će poslije trajati godinama.
U tom razdoblju koje možemo nazvati još predkomunalnom razdoblje, treba istaknuti kako je postojala u gradovima, nikad nije prestala postojati u biti ta jedna grupa slobodnog stanovništva, osoba koje su zadržali gospodarsku autonomiju, koji su sačuvali svoju zemlju. Znate i sami da je u srednjem vijeku sačuvati svoju zemlju značilo ujedno praktički sačuvati svoju osobnu slobodu. I ono što je vrlo bitno istaknuti, koji su se zahvaljujući toj svojoj slobodi bili u stanju i vojno organizirati i politički organizirati. Upravo taj element je bio i razlogom zašto crkvene vlasti, osim u vrlo rijetkim slučajevima kao što je to recimo Rim, Akvilea ili Ravena, nisu uspjele stvoriti vlastite principate, vlastite gospoštije. To slobodno stanovništvo je u tom predkomunalnom razdoblju bilo institucionalno organizirano u skupštine koje su nazivane različitim nazivima u izvorima konventus ili prema mjestu gdje su se te skupštine obično održavale, konventus recimo ante ecclesiam, odnosno ispred crkve, skupštine u kojima su sudjelovali ili svi slobodni stanovnici, muški naravno, gradova ili predstavnici svih gradskih obitelji. Te skupštine su bile u biti najopipljiviji izraz tog pravnog subjektiviteta slobodnog gradskog stanovništva i kada su se ili biskupi ili predstavnici kraljevske ili carske vlasti dolazili proglašavati razno razne odluke ili izabirati gradske magistrate, onda su to činili upravo na tim gradskim skupštinama. Ono što je dalo taj konačnu inicijativu za formiranje komuna nije bio nikakav veliki ustanak gradskog stanovništva, već jedan politički, ideološki, religijski pokret koji je doveo do rata za investituru, rata između sukoba između svjetovne i crkvene vlasti, sukoba iz kojeg su bez obzira čiju su stranu zauzeli, bez obzira koga su podržavali, sukoba iz kojeg su najveću korist izvukli upravo talijanski gradovi, jer su u zamjenu za pomoć koju su pružali nekoj od strana, za uzvrat dobivali široke povlastice. Jedna takva povlastica je ona koju je 1081. talijanskom gradu Luki izdao Henrik IV. Ova godina 1081. nije zabuna, makar piše ovdje da je Henrik bio car od 1084. do 1106. jer u to doba Henrik je bio njemački kralj. Povlastica koja zorno pokazuje što je tim gradovima bilo dodjeljivano. Konkretno u ovoj povlastici njemački je kralj građanima Luke prepustio pravosudne povlastice, odnosno da imaju pravo na vlastitu jurisdikciju. Ta jurisdikcija je bila proširena na područje od 6 milja od gradskih zidina. Bilo je prepušteno građanima Luke održavanje gradskih zidina, smještaj kraljevskih posada kao i upućivanje carskih sudaca bilo je zabranjeno, bili su toga oslobođeni. Simbolično kao znak tog svojevrsnog prekida i te potvrde autonomije gradske bilo je dogovoreno rušenje carske palače u gradu i osim toga car je također potvrdio i postojeće običaje, nepovredivost osobne slobode i zaštitu dobara stanovnika Luke.
U isto to vrijeme u samim gradovima su trajali i unutarnji sukobi, jer naravno nije svaki grad koji je stao uz stranu bilo pape, bilo cara, bio u potpunosti njima vjeran. Ovisilo je sve o tome koja je frakcija u gradu pobjedila, upravo sa Fridrikom I. i tijekom druge polovice 12. stoljeća formiraju se one dvije stranke Guelfa i Ghibellina, pristaša papinstva nazvanih po bavarskoj dinastiji Guelfa i Ghibellina, pristaša dinastije Hohenstaufovaca, imena koje je izvedenica, talijanska izvedenica od naziva jednog od utvrda Hohenstaufovaca Wiblingena, otuda kažem talijanski Ghibellini. Ti unutarnji sukobi su doveli do narušavanja ravnoteže vlasti unutar grada, ravnoteže vlasti koja se održavala u jednom četverokutu između biskupa, između predstavnika carstva, ovih građana udruženih u klijentele, odnosno tih obitelji koji su obnašali vodeće gradske službe i ostatka gradskog stanovništva. Upravo te unutarnje borbe su dovele do toga da i doveli su do zaključka da treba stvoriti nove institucije koje bi bile u stanju koordinirati politički život u gradu, koje bi bile u stanju spriječiti unutarnje borbe u gradu i kazniti one koji se toga dogovora ne bi držali. U prvom trenutku te su institucije se pojavile u obliku prisegnutih društava, dakle društava u kojem su se određene skupine gradskog stanovništva ili određene obitelji dogovorile oko određenog cilja i za uzvrat se obvezale na to da će kazniti one koji se dogovora ne budu držali. Primjer jednog takvog prisegnutog društva je potječe iz grada Pize iz razdoblja između 1088. i 1092. godine. Naime, tom rođenju tog prisegnutog društva u Pizi su prethodile borbe između gradskih obitelji oko vlasti nad zemljištem koje je 1081. carskom povlasticom bilo dodijeljeno građanima Pize. Kako bi se te borbe koje se nisu vodile van grada, već čije je poprište bio upravo sam grad gdje su se borbe vodile na gradskim ulicama, a praktički središta iz kojeg su te borbe vođene bili su gradski tornjevi u kojima danas zorno svjedoči ostaci u, sad se ne mogu sjetiti, možete mi pomoći, Italijane ga zovu Città dei Belli Tori, San Gimignano, gdje je, kako bi se zaustavile te borbe, gradski biskup Dajbert bio glavnim jamcem mira da će se svi tornjevi kao jedna od mjera koja je trebala spriječiti daljnje borbe, koja je trebala vratiti tu ravnotežu života u gradu, bila je točno propisana visina tih tornjeva. Svi tornjevi koji su već postojali, a premašivali su tu visinu, trebali su biti srušeni i bila je naravno zabranjena gradnja novih tornjeva iznad te visine.